Ok, dočekali smo, dočekali smo veliki pad, 28. epizoda je, sada je petak, znači petak ponoći, četvrtak na petak, ponoći noći 18, znači tehnički mogu snimat, petak je službeno, ovaj, želim ovaj puta iskoristiti priliku uh, pada, pošto se poklopilo odmah sada na petak, baš u dan kada imam DCA tehniku, znači u prošli petak smo imali 100 dolara, ako se sjećate potrošili smo 80, ostavili smo 20, ako u budućnosti bude neki pad da nam ostane, tako da danas imamo tih 120, tako da sad ću to sve potrošiti. A odmah ćemo krenuti kupovati jer evo lagano, lagano je a, BTC je kleknuo dolje malo na 26, čak je bio i niže, povukao je sve druge za sobom. Zaista mnogi altovi su na popustu, mnogi altovi su ovaj, lagano išli, išli prema dolje i bilo bi šteta sad to da ne iskoristim, da ne iskoristim ovaj, Uh, ovaj petak kad, kad kupujem da dodamo još nešto lagano na, na stanje. Mi smo u epizodi 28, to, sam, to radimo na minjašnici uh, Bybit, ako još nemate minjašnicu Bybit, svakako ću vas pozvat od srca, link vam je dolje u opisu ovog uh, videa, možete i zatražiti, ovdje kliknite na finance, odete na karticu, možete zatražiti i da vam pošalju debitnu karticu, možete doslovno plaćati s kriptovalutama, odnosno vi plaćate s karticom, skida vam kriptovalute sa stanja, isto kao od Binance kartica, kao svaka druga vrhunska stvar, tako da slobodno zatražite. Mi smo trenutno na 2300, napokon smo u minusu, možda zvuči čudno, ali ljudi koji su duže u kriptu, koji znaju o čemu pričam, oni znaju da je za ovu rubriku što više da cijena padaju da je to bolja pozicija za ulazak tako da ćemo i sada iskoristiti priliku za jednu laganu, laganu kupovinu odmah otvaramo naravno da otvaramo sa, sa bitcoinom bitcoin je tu s njim pogledajte on je u jednom trenutku pao na 24400 ovdje na ovoj mjenjačnici znači bono brutala ko ima ordere pokupio je sve živo. Međutim, evo mi ćemo sada, mi ćemo sad po ovoj cijeni ovdje kupiti za 30 dolara bitcoina, buy bitcoin, order je prošao, a sad idemo u drugu kupovinu koja će biti najveća kupovina, uh, najveća kupovina danas, to će biti XLM. XLM je u tjedan dana pao zaista lijepo i danas ću potrošiti čak 50 dolara na XLM ljudi. Treća kupovina će biti Ada, Cardano, isto lagano na popustu. Cardano danas, tu ćemo staviti 10 dolara na Cardano, buy Cardano, buy. I još jedna dobra kupovina, sada će ići 30 dolara, čak ćemo staviti na FTM. Phantom, Phantom je baš onako lijepo, lijepo pao ispod 0.20, rekao sam da mi je Phantom ispod 0.20 poklon, da ga osobno smatram Uh, poklonom znači ovo što nam je ostalo ćemo staviti sve na Uh, Phantom. Svi orderi su prošli, moram ponoviti ljudi, ništa nije financijski savjet, ništa nije kripto savjet, sve ovo što kupujem, samo pokazujem svoje kupovine, vama, čisto otvoreno, transparentno, 52 tjedna, 52 petka, 100 dolara petkom, vi za sebe uvijek prije bilo kakve odluke o bilo kakvoj investiciji, bilo kakvoj kupovini, napravite dobro istraživanje i sami donosite odluke, odgovarajte za svoje odluke, ljudi, kripto tržište je rizično, morate biti zaista oprezni, nemojte se za Ljetat. A ja sam prije desetak minuta i dva šorca objavio, tako da odaberite od ova dva koji ćete pogledati i vidimo se uskoro u idućem videu. Veliki pozdrav!